مني. Zbogom, Evina kćeri. Smijem li zadržati rupčić? Naravno, dragi tamnose. Tu sam, vratila sam se, dobro sam. Znam da se to dogodilo, ali ne znam kako. Ha, ha, ha. Zašto ne pogledaš u sve ormare u kući, Lucija, a? Ha, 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 ha. Možda nađeš neke druge nove zemlje. Prestani, Edi. Luciji je dosta tvog zadirkivanja. Pogledaj. Kiša još pada. Naravno da pada. Ne možemo se igrati vani. Igremo se skrivača. Hajde, ja tražim. Može? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... Opet ide unutra. Pitam se, jesu li Tamnos i Narnija bili samo san? Otvorit ću vrata i preplašiti je. Aha, Lucija! Gdje si? Znam da si tu. Lucija! Hej, što je ono? Bože, bila je u pravu. O tome je pričala. Gdje je? Lucija! Lucija! Ja sam ovdje! Ja sam Edi! Ljuta je zbog svega što sam joj rekao nedavno. Lucija! Žao mi je što ti nisam vjerovao. Gdje si? Lucija! Vjerojatno se ljuti na mene. Ti, reci mi, što si ti? Ja sam, zovem se Edi. Kako se obraćaš kraljici? Oprostite, veličanstvo, nisam znao. Ne znaš kraljicu Narnije? Ha, upoznaćeš me. Ponavljam, što si ti? Molim vas, veličanstvo, ne znam na što mislite. Jesi li prevelik patuljak koji je odrezao bradu? Dječak sam. Dječak? Želiš reći da si Adamov sin? Odgovori mi jednom zauvijek! Ili ću izgubiti trpljenje? Jesi li čovjek? Da, veličanstvo. A kako si, molim te, stigao na područje mog kraljevstva? Pa, ja došao sam kroz ormar. Vrata do svijeta ljudi. Čula sam nešto o tome. On može sve upropastiti. Ali on je samo jedan. I lako ću s njim. Jadno moje dijete. Kako ti je hladno. Dođi i sjedni sa mnom u sanjke. Omotat ću te svojim plaštom i pričat ćemo. Želiš li možda popiti nešto toplo? Bi li to htio? Da, molim vas, veličanstvo. A želiš li možda nešto jesti? Neku tursku poslasticu? Da, molim. Reci mi, imaš li možda braću i sestre? Jednog brata i dvije sestre. Jedna sestra, Lucija, također je bila ovdje. Sve je srela fauna.
Kažeš da je tvoja sestra bila ovdje u Narniji i da je srela fauna? Da, kaže da je srela fauna, ali nisam joj vjerovao. Zna li još netko za to? Ne, samo Suzana i Pero. Oni ne vjeruju. Jesi li ti siguran da vas je četvoro? Dva Adamova sina i dvije Evine kćeri. Htjela bih upoznati tvog brata i tvoje sestre. Hoćeš li mi ih dovesti? Potrudit ću se. Kada bi opet došao i doveo ih sa sobom, ja bih ti dala još turskih poslastica. Može li sada? Ne mogu sada. Čarolija djeluje samo jednom u mojoj kući. No to drugom prilikom. Zašto sada ne odemo u vašoj kući? Divno je to mjesto, moja kuća. Sobe su pune turskih poslastica. I još nešto. Ja zapravo nemam svoje djece. Željela bih dragog dječaka kojeg bi odgojila kao princa i koji bi bio kralj Narnije kada mene više ne bude. Dok bi on bio princ, nosio bi zlatnu krunu i jeo bi turske poslastice po cijele dane. Zašto ne sada? Kad bi te sada odvela kući, ja ne bih vidjela tvoje sestre i tvoga brata koje jako želim upoznati. Ti ćeš biti princ, a kasnije kralj. Tvoj brat biti će vojvoda, a tvoje sestre vojvodkinje. Oni nisu tako posebni i mogu ih dovesti drugi puta. Ne, sada se moraš vratiti u svoju zemlju i vrati mi se neki drugi dan. S njima, jesi li razumio, ne dolazi bez njih. A i kada se vratiš, potraži dva mala brda koja se uzdižu iznad drveća. Moja je kuća između ta dva brda. Morat ću se naljutiti na tebe ako dođeš sam. Potrudit ću se. I usput, ne moraš im reći za mene. Neka to bude iznenađenje. Samo ih povedi između dva brda. Pametan dječak poput tebe lako će naći neki izgovor da to učini. Ako je tvoja sestra upoznala jednog od fauna, možda je čula čudne priče o meni. Ružne priče! Zbog njih će se bojati doći k meni. Fauni svašta pričaju. Smijem li dobiti još jedan komadić turske poslastice za put? Ne, ne, ne. Moraš čekati do idućeg puta. Idući put! Idući put! Ne zaboravi! Brzo se vrati! Edi! Edi, i ti si došao! Nije li divno? Zar ne? U redu, Lucija. U pravu si. Ipak postoji čarobni svijet. Ispričat ću se ako želiš. Gdje si bila čitavo ovo vrijeme? Posvuda sam te tražio. Da sam znala kako si ušao, pričekala bih te. Ručala sam s dragim gospodinom Tamnosom Faunom. On je dobro. Vještica mu nije ništa učinila jer me pustio. Misli da nikada neće doznati. Možda će ipak sve biti u redu. Vještica je strašna osoba. Naziva se kraljicom Narnije, iako uopće nema pravo na to. Može ljude pretvoriti u kamen i još mnogo strašnih stvari. Ko ti je to sve ispričao? Gospodin Tamnos, Faun. Ne možeš vjerovati svemu što Faun kaže. Ko kaže? Svi to znaju. Pitaj bilo koga. Hladno je ovdje na snijegu. Idemo kući. Da, hajdemo. Edi, drago mi je što si i ti došao ovdje. Sada možemo ostalima ispričati o Narniji. Hajdemo naći ostale. Moramo im mnogo toga ispričati. Kakve ćemo divne pustolovine doživjeti. Pero, Suzana!
istina je, sve je istina i Ed je to vidio. Postoji neka druga zemlja u ormaru, oboje smo bili tamo. Hajde, Edi, reci mi sve o tome. O čemu se radi, Edi? Reci nam, Edi. O, da, tako smo se igrali. Pretvarali smo se. Da, možemo se igrati, da. Pretvarajmo se da je istina sve što je rekla. To je samo ormar. Tamo nema ničega. Evo je opet. Pa što je sad? To je najgore kod male djece. Uvijek... Slušaj ti mene, bio si grozan prema Luciji otkako je počela ova besmislica o ormaru. Ostavi je na miru. Ali to su gluposti. Možda, ali što ćeš postići zadirkivanjem? Mislio sam... Uopće nisi mislio ništa. Prestanite obojica. Svađom nećete ništa riješiti. Uvijek su na njenoj strani. Razgovarajmo s profesorom. Ha, kako znate da priča vaše sestre nije istinita? Edi kaže kako su se samo pretvarali. Kaže li vam iskustvo da trebate vjerovati bratu ili sestri? Tko je pouzdaniji? Mislim, tko je iskreniji? Pa rekao bi Lucija, mislim... Mislim isto kao i Pero, ali ta priča o šumi i faunu... Da, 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 sve to znam. Ali optužiti za laž nekoga tko je uvijek bio iskren, to je vrlo ozbiljna stvar. Ali kako to može biti istina, gospodine? A zašto to kažeš? Kao prvo, ako je stvarna, zašto drugi ne uđu u tu zemlju kada god otvore ormar? Kakve to veze ima s time? Pa, gospodine, ako je to stvarno, onda je stalno ovdje. A, je li? Ali nema vremena. Lucija nije imala vremena otići nigdje. Čak i da postoji takvo mjesto. Potrčala je za nama čim smo izašli iz sobe. Bilo je to manje od minute, a ona tvrdi da je nije bilo satima. E, da, baš to njenu priču čini mogućom. Ako u ovoj kući postoje vrata koje vode u drugi svijet, a upozoravam vas... Kako je ova kuća čudna. Čak i ja znam malo o njoj i ne bih se čudio da taj drugi svijet ima svoje vlastito vrijeme. Znači, koliko dugo osoba ostane unutra, to se ne bi računalo našim vremenom. Ako se pretvarala, skrivala bi se neko određeno vrijeme prije nego bi izašla i ispričala priču. Stvarno mislite da Narnija postoji neki drugi svijet? Tamo negdje, iza ugla, samo tako. Ništa nije vjerojatnije. Ali što ćemo? Bravo.